Hrvatska nabavlja 8 raketnih sustava HIMARS, vrijedni gotovo 290 milijuna dolara. Jednoglasna je to odluka Saborskog odbora za obranu. U Sabor je ovoga puta stigao i načelnik glavnog stožera Tihomir Kundić. Je li konačno progovorio o misiji potpore Ukrajini? Dajana Šošić. Prošle je dvije sjednice odbora za obranu u misiji potpore Ukrajini Tihomir Kundić preskočio po naredbi predsjednika Republike. Hoćete odgovarati na pitanje oko potpore Ukrajini? Na današnju je stigao, ali zbog druge teme. Danas je tema je nabavka naoružanja imenom i prezimenom HIMARS-i. Što ako bude drugi pitanje, hoće li on ipak odgovarati? Pa ne znam ja, ali će biti drugi pitanje, ali ja sam ovdje došao i general pukovnik Kundić, znači glavnog stožera, su došli na temu kupovine HIMARS-a. Novog oružja u arsenalu Hrvatske vojske. Namjena uništavanje protivničkog topništva, elemenata protuzračne obrane, logističkih vozila i transportera. Takav raketni sustav u ovom trenutku imaju tri europske zemlje, Rumunjska, Poljska i Ukrajina. Isporuka će biti 2028. godine. Kad govorimo o dometima koji su u ovom trenutku izrečeni za ovim stolom, oni su 80 km. Kao što sam rekao u mom izlaganju, domet može biti i do 300 i do 500 km. Ovisi o potrebama. Do sada je predsjednik u pravilu, zapravo u svim slučajevima, dao pozitivno mišljenje na nabave kojima se jačaju sposobnosti oružanih snaga. I tako će biti i u slučaju nabave raketnog sustava HIMARS. HIMARS predstavlja nedvojbeno jedan kvantni skok u kontekstu sposobnosti oružanih snaga u provedbi preciznih i dalekometnih raketnih udara. Također, HIMARS predstavlja novu eru u topničko-raketnim postrojbama oružanih snaga. O misiji potpore Ukrajini od Tihomira Kundića ipak ni riječi, jer se nakon prve točke ustao i otišao. Ovim potezom, ovim dolaskom, general pukovnik Kundić došao na mjesto gdje treba doći, to je odbor za obranu, objasnio je ono što je i on i dužan objasniti zajedno sa čelnicima ili sa stožerom oružanih snaga, a predsjednik Milanović je shvatio da je pogriješio i da nije dobro postupio kada je branio generalu pukovniku Kundiću da dođe i ovaj puta nije izdao tu zapovjed, to je to naredbu, on njemu izdaje naredbu da ne dođe na odbor. Ljepota je u oku promatrača. Dakle, po mojoj interpretaciji, predsjednik Republike je ostao na istom stajalištu da o stručnim temama je poželjno da stručne osobe daju obrazloženja, o političkim temama nije poželjno da vojska arbitrira. Rok o glasovanju u misiji potpore Ukrajini je do kraja godine, no premijeru je dvotrećinska većina i dalje teško dostupna.